Dakle, postoje stvari gdje ćemo se primjerice sa glasom poduzetnika složiti. To je u dijelu koji se odnosi na mikropoduzetnike. Ali u dijelu koji se odnosi na one najveće, koji iznose, koliko je sad, prošla godina je bila najveća po iznošenju dividende iz Republike Hrvatske. Kad se odnosi to, sigurno ne. Kad se odnosi primjerice na, prije ste pitali za Vujčića. Pogledajte svote koliko su hrvatske banke dobile od Hrvatske narodne banke na depozite koje tamo moraju imati. Daleko veće svote nego što bilo koji građanin Republike Hrvatske dobija na štednju u tim istim bankama, čak i daleko veće svote nego što su obveznice. Čini mi se da je 3,1% sada za obveznice pretpostavljena kamata, a ovdje je dosezalo preko 4% ono što banke dobijaju na svoje obvezne depozite u HNB-u. Sada već godinu dana zagovaramo porez na ekstra profit na banke. Zašto? Ne samo da se ubere novac od tih banaka, već da im se da metodom mrkve i batine poticaj da podignu kamate kako bi hrvatski građani više štedili, da smanje naknade na kojima gule kožu svima nama i da postanu kotačić koji bi trebao pomagati i poticati razvoj cjelokupnog hrvatskog gospodarstva, a ne uteg oko nogu. Jer ako pogledajte brojke, industrijska proizvodnja pada za otprilike onu svotu, pardon, za onaj postotak za koji BDP u Hrvatskoj raste. Što to znači? To znači da nam se industrija gasi i da se pretvaramo potpuno, isključivo i jedino u ekonomiju potrošnje i pružanja usluga u turizmu. Jedna nepogoda da se dogodi kao što je bila korona ili kao što je bila velika recesija ili ne daj Bože širenje rata, mi smo potpuno gotovi. Naša industrija se gasi, proizvodnja hrane se gasi, vlada ne poduzima ništa, pa čak niti ovim mjerama prema bankama da bi to potaknula.